Naši domaćini su razumjeli ono što su mi govorili, potvrdili naše očekivanje da će Republika Hrvatska nastavljati inzistirati da se pravna rješenja koje postoje kada je u pitanju institut garantiranih mandata, što oni imaju kada su u pitanju nacionalne manjine, da će nastaviti insistirati na tome. Pitanje što se vidjelo iz izjave koju je vlada stavila, priopćenje koje je vlada stavila na svoj stav, da ćemo biti uključeni u razgovore u hrvatsko-srpskim odnosima kao integralni dio, sastavni dio ukupnih odnosa između dvije zemlje, da ćemo nastaviti komunikaciju u tom smislu. Sadašnja vlada Republike Hrvatske pokazuje na značajnoj razini interes, očituje određenu vrstu empatije i svojim potezima hrabri pripadnike hrvatske zajednice kada je u pitanju očekivana pomoć i podrška u rješavanju nagomilanih pitanja, problema s kojima se pripadnici hrvatske zajednice odnose. Partnerska suradnja, proaktivni odnos i podrška osjećamo kao najvažnije sastavnice hrvatske politike prema nama ovdje u Srbiji.